Pozdrav svima, dobrodošli u Emiranis kuhinju. Moje ime je Amela, za sve one koji ne znaju i koji su prvi put na mom YouTube kanalu. Za današnji recept neće nam biti potrebno niti mikser, znači sve ide jako brzo, vidjet ćete u nastavku pripreme. U današnjem receptu vam donosim bounty čokoladice. Jako jednostavno, kao što sam rekla, vidjet ćete u nastavku videa. Za današnji recept bit će nam potrebno 400 g kokosa, 150 g šećera u prahu, 100 g mlijeka u prahu i 400 g kondenzovanog mlijeka. Prvo ćemo da istresemo u kokos šećer u prahu. Zatim mlijeko u prahu i ove sastojke ćemo sve ovako lijepo da pomiješamo. Ukoliko ne znate kako da spremite i ukoliko nemate gdje da kupite kondenzovano mlijeko, ja sam ovo pravila. Možete pogledati na mom YouTube kanalu, ukucajte trileće Emiranis i izbacit će vam znači cijeli proces kako se sprema i karamel, kondenzovano mlijeko također i možete vidjeti kako sam ja spremila domaće mlijeko. A možete, ako imate da kupite, onda kupite gotovo. E, sada u ovo dodajem kondenzovano mlijeko. I sada ću sve ovo dobro da pomiješam. I evo, sad ću ovu smjesu ostaviti u frižder na jedno pola sata, čisto da mi se malo ovi sastojci stegnu. I evo, sada kada je se smjesa prohladila, sada ću je ovako presjeći. I sada ću ovaj kalup ovako stavljati. Ovu smjesu pola ću staviti u kalup, a pola ću raditi ručno čokoladice. I sada ću ovako dobro utapkati. I sada ću ovo ovako ostaviti u frižder. Sada ću početi da pravim čokoladice. Ovako uzmete malo smjese. Sve zavisi do veličine koliko hoćete čokoladicu da napravite. I ovako prstima
lijepo oblikujete u čokoladicu. Slobodno ovako pritisnite. I zatim ćete redati na neku tacnu. I tako radite sve dok ne potrošite svu smjesu. I evo ovdje imam 150 grama čokolade, a ovdje mi je oko 50 ml vrhnja za šlag. Vrhnje za šlag sam ugrijala. Vrhnje za šlag sam ugrijala i sada ću samo da prelijem preko rastopljene čokolade. Ovo ću sada lijepo da promiješam. Prvo ću da završim ovaj kolač u ovom kalupu. Znači neću ga sjeći. Samo ću ovako ga istresti na kalup. Znači, želim da vam pokažem da ove čokoladice možete ovako praviti u kalupu, a i onako ručno kao što ste vidjeli. I sada ću samo preliti odozgo sa čokoladom. Stavite u frižider da se stegne. Da se zapravo ohladi čokolada.